Dijana Bertić-Frančić u rat je dragovoljno ušla s nepunih 16 godina. Danas je u vojnoj mirovini i volontira u Caritasu Župe Svetog Antuna. Tek nešto više godina od nje, 23, imao je Željko Šimić kada se javio u Zbor Narodne garde. Danas je djelatnik Zavoda za mirovinsko osiguranje. Tata, kako su ga zvali u ratu, Branko Budić, također je dragovoljac Domovinskog rata. Butik je tada zamijenio rovom, a danas je umirovljeni natporučnik. Sve troje povezuje A-satnija ZNG-a, prva bjelovarska vojna postrojba, osnovana u lipnju 1991. Na prvom postrojavanju bilo ih je 80-ak. Izgledalo je prekrasno. Zadužili ponosni, zadužili maskirne odore, zadužili naoružanje još nažalost nismo, neki smo imali svoje, neki nisu, ali ono najbitnije, dobili smo odore i osjećali smo neki ponos. Mi smo svi tad bili klinci, mladi, znači domoljublje, ljubav prema svojoj državi. Mi smo čitavo društvo iz moje ulice ušli u rat. Znači, dio prijatelja već bio u specijalnoj policiji, a nas ostatak, što nisu bili u specijalnoj policiji, ušli smo u A-satniju. Srce, prijateljstvo, ušla sam s dečkima, znači, koje sam poznavala od djetinjstva. Nas smo 3 sestre bile, ja sam vjerojatno imala najhrabrije u to vrijeme, jer dušu i srce, i krenula sam sa njima. U prvu, ujedno i uspješnu vojnu akciju, krenuli su u Podravsku Slatinu, i to bez oružja. Nas je 25 krenulo s autobusom iz Bjelovara, 8 su imali puške. Mi smo bez oružja krenuli u rat. Ja sam konkretno otišao samo s uniformom. Mi smo došli u Đurđevac gdje smo zadužili prvo oružje od policije u Đurđevac, a municiju smo dobili tek u Virovitici. Za Podravsku Slatinu tada A-satnija je napravila jako puno. Naoružala je dragovoljce Podravske Slatine, neutralizirala je najjača četnička uporišta gdje su pobunjeni Srbi već stavljali barikade svoje. Nakon toga su pošli u Pakrac, gdje su bili do pripajanja 105. Bjelovarskoj brigadi u listopadu 1991. U svim vojnim akcijama tijekom rata, kažu, uvijek su bili na prvoj liniji. Vaš neki sa kojim ste dijelili, poznavali ste, odjednom ispred vas nestane. To su te nekakve situacije gdje je to, mi te slike ćemo doživotno i gledati i ne možemo taj osjećaj prenesti riječima ljudima. Duboko u sjećanju ostaće i pogibija 18 pripadnika A-satnije od ukupno 23 ubijenih u zasjedi u Kusonjama kod Pakraca. Željko je bio u grupi koja im je krenula u pomoć. Mi smo došli do kuće gdje su oni ostali zarobljeni u Kusonju. Kad smo došli do kuće, pogođen je taj kombi s kojim smo mi došli tamo i počela je pucnjava po nama, počele su ulične borbe po selu Kusonje. Od tih grupa što smo ušli unutra, iz prve grupe svih 17 pripadnika je poginulo, a iz naše grupe je 1 pripadnik poginuo i 4 su ranjeni. Obilježavajući 23 godine od osnutka A-satnije ZNG-a, u Bjelovaru su se okupili njezini bivši pripadnici te prisjetili 46 poginulih i 11 umrlih suboraca. Dodijeljena su i odličja Ratku Tasiću, red hrvatskog trolista, a Stjepanu Marasu i Dijani Bertić-Frančić, red hrvatskog pletera. Najvažnije odličje za tu postrojbu dragovoljaca, red Bana Jelačića, uručit će predsjednik Republike Ivo Josipović.